Dobro jutro, već svako dobri dan, ja sam Dragozet i danas ću vam pokazati kako je drifter. Prvo treba bicikl. Naravno, dva kotača jer nećete na ovom tu dijelu vjelici driftat naravno. Treba mjesto gdje ćete driftat, prvo gdje ćete vježbati driftanje, onda gdje ćete na kraju driftat. I to je to. I da je treba vozač, ali taj vozač to valjda vi. Počnemo. Hvala što ste gledali ovaj video, stisnite like, share, subscribe i nakon ovoga kad ćete gledati vidjet ćete skečeve i failove i pokušavanje moje i naravno uz dozu smijeha bit će super. Do sljedećeg gledanja, vidimo se. Thank you.